veliki doprinos i u Oluji i u Domovinskom ratu kompletno od ovuda, a preuzela je Vojna policija, sada preuzela momentalno u ovom projektu osiguranje kompletno da se sprovede u jednom zajedništvu cijeli projekat kako treba. Znači osigurali smo se preko ministarstva, preko županije, preko grada i preko Ministarstva unutrašnjih poslova Primorsko-goranske županije, da smo stvorili jedan dio da neće biti problema oko takvih, da ne bi iskrslo nešto što ne bi bilo potrebno za takvu veliku stvar koja se dešava. Znači šta tražimo? Tražimo zajedništvo kompletno da se održi taj problem. Svakako sudjelujemo u povorci. Ja sam predstavnik udruge ratnih veterana Prvog hrvatskog gardijskog druga, najelitnije postrojbe, hrvatskih komandosa itd. Kad se sjetim prije 27 godina, mi smo jedina postrojba koja smo u toj operaciji imali jednu posebnu zadaću. Dolazili smo zračnim snagama u Šepurine u smjeru kretanja, borbenog djelovanja Obrovac, Gračac, Srb. Imali smo nešto gubitaka, sama obrana i oslobađanje tog dijela svih naših hrvatskih branitelja je bilo nešto veličanstveno. Kao što moram kazati, ovih ujedno i pozdravljam sve naše hrvatske branitelje koji su obranili i suverenitet smo sa građevinskim vitezovima spojili hrvatsku državu. To moram kazati i zato mi je drago i sam sudjelovao u obrani tog južnog dijela. I evo još jednom pozivam građane grada Rijeke, pozivam građane grada Županije, pozivam vas medije i ujedno vas unaprijed zahvaljujem i to je to. I samo informacija možda s riječkog područja koliko je naših branitelja bilo u Domovinskom ratu. Ne bi. Evo, to bi bilo to. Ja samo mogu još na kraju reći da ovu manifestaciju i ovaj događaj koji će biti zasigurno veličanstven, po 27. godinu vojne redarstvene operacije pokrovitelj Ministarstva hrvatskih branitelja. Oružane snage Ministarstva obrane će sudjelovati kroz uplovljavanje brodova ratne mornarice i kopnenih snaga, s tim da moram kazati da će veliki broj povijesnih postrojbi hrvatske vojske se odazvati i hvala još jednom svima naprijed. Ja sam Valter Cvjetan, član uprave udruge Slobodarske brigade Sveti Vid. Evo i udruga se pridružuje proslavi veličanstvene akcije Oluja. Je, udruga je uvijek na dispoziciji kad su te proslave, tako da zadužili su mene da ja to odradim, obzirom da je predsjednik zauzet. Kako je bila suradnja u organizaciji, ko vam je pomogao? Organizacija je bila odlična što se tiče nas iz ratnih postrojbi. Inače, ja sam bio zadužen za suradnju sa gradom i sa županijom i ovim putem mi zahvaljujem i gradu i županiju na potpori i logističkoj i svakoj drugoj da bi ovaj projekt mogao izaći ovako kako će biti. A naravno, bez grada ovako veliki projekt ne može se nikako osmisliti. Također bih županiji zahvalio na financijskoj potpori koja će uslijediti, obzirom da još nemamo završne račune i sve ono što smo trošili za ovaj projekt ipak financijski iziskuje dosta sredstava. I još samo kratko podsjetnik na sudjelovanje, na ulogu 128. u Oluji. Uloga 128. brigade u samoj Oluji bila dosta velika. Dakle, mi smo odradili dosta veliki put od sela Čanak do Korenice i onda nakon toga odlaska u Bosnu preko Une, gdje smo došli skoro do Drvara. Nažalost, ugovorom koji je sklopljen mi smo vraćeni nazad tada i već tada se razmišljalo o oslobođenju Vukovara, gdje smo mi također učestvovali u izviđanju tih pozicija gore. No, Erdutskim sporazumom je to stopirano, tako da smo se vratili na početne pozicije i nakon toga u krajem 1995. godine u 12. mjesecu smo u raspremu otišli.